Mreža za izgradnju mira vam u sklopu projekta Snaga lokalnog predstavlja inicijative i aktivnosti iz lokalnih zajednica širom Bosne i Hercegovine. Pozitivne primjere o aktivizmu i kulturi davanja uz pomoć kojih su riješeni konkretni problemi s kojima se zajednica suočavala. Danas vam donosimo pozitivnu priču o aktivizmu i filantropiji u Hercegovini. Pogledajte na koji način je mala skupina ljudi doprinijela zaštiti prirode i unapređenju turizma u Blagaju i selu Đajići na Neretvi. Rijetka su podneblja koja se mogu pohvaliti prirodnim ljepotama kao što to može Bosna i Hercegovina. Planine, šume, pećine, jezera, rijeke ukrasi su i pokazatelji kakvim bogatstvom raspolažemo. Teško je izdvojiti nekoliko lokacija jer svaka je posebna na svoj način, kao što je Bunski kraj. Na ovom području tragovi su skoro svih povijesnih epoha, od Ilira do Osmanlija. Na zaštiti ovog područja djeluje lokalna organizacija koja nosi naziv Novi Val. Radi se o kolektivu koji je nastao prije nešto više od 20 godina. Ima za cilj animiranje mladih ljudi i aktivno uključivanje u edukacijske, ekološke, sportske, umjetničke, turističke, kulturno-zabavne aktivnosti kako bi se očuvao ovaj kraj. Od 2001. godine Novi Val je nekako u eteru sa nekim malim možda pauzima negdje tamo 2005. 2006. godine. Ono na što možemo biti ponosni sigurno je ekocentar Blagaj i projekti koje smo implementirali u ovom periodu, nekako sa fokusom na lokalne zajednice, aktivnost kroz mnoge lokalne zajednice, ne samo lokalna zajednica ovdje na području Blagaja. Članovi organizacije Novi Val ne žele gledati kako se narušava biodiverzitet koji je jedinstven ne samo u Bosni i Hercegovini nego u svijetu. Zbog toga aktivno rade na njegovom očuvanju. Sad krećemo sa jednim novim projektom koji je vezan za rijeke u Hercegovini, a prvi korak nam je inventarizacija mekousne pastrnke, što znači istraživanje, da vidimo kako je njeno stanje. I ja se iskreno nadam da ćemo kroz te aktivnosti inicirati stvari koje su vezane za zaštitu rijeka Bune i Bunice na ovom području. Pored toga, trude se rušiti barijere, one mentalne. Zbog toga su ponosni na projekt koji je itekako značajan za cijelu lokalnu zajednicu, osobito za školarce. Upravo su školarci i škole njihovi partneri u brojnim aktivnostima. Naš ponos jeste projekt pomirenja koji su bili vezani za škole na području grada Mostara i Nevesinja. Negdje oko 60.000 sigurno učenika je prošlo kroz naše edukacije. Projekt koji su vezani za reintrodukciju bjeloglavih supova, projekt isto koji su bili vezani za pomirenje, ali i sa djecu vezano je bilo za kampove 2014. ako se ne varam, kad su bile velike poplove, tada smo radili sa UNDP-em. U početku je to bilo nešto ono, idemo u Blagaj, dole ćemo boraviti jedno određeno vrijeme, vratit ćemo se i kao da se na tome sve završava. Međutim, kada se malo više bavite tom samom organizacijom, sadržajem, onda se može reći da su tu ostvareni mnogi postavljeni ciljevi, a to je da su djeca dosta dugo boravila u prirodi, da je tu bila organizovana terenska nastava i to je nama u školama jako puno pomoglo, vjerujte, da unaprijedimo kvalitet rada u školi. Koliko god to izgledalo da su djeca na terenu, onda kad se vrate u školu, dolaze sa pozitivnim feedbackom, sa željom da ponovo idu, da istražuju. Uklapaju se radionice i oni učitelji koji odu na radionice, oni nastoje u svom planu i programu da prošire to što su djeca naučila na radionicama sa Novim Valom.
Spajanje nevladinog sektora i školskih ustanova pokazao se kao pun pogodak. Kao rezultat toga imamo jačanje socijalne i emocionalne inteligencije. Zbog toga ne kriju oduševljenje jer, kako kažu, sretni su što imaju mogućnost suradnje s ljudima koji znanjem mogu značajno utjecati na svoju okolinu. Nakon ovoliko godina saradnje mi smo veoma zadovoljni. Smatramo da je to jedna organizacija koja se maksimalno trudi da što više zbliži djecu iz cijelog grada Mostara, što je meni lično najvažnije svemu. Već duži niz godina kontinuirano imamo saradnju sa Novim Valom iz Blagaja i ona je uspostavljena na obostrano zadovoljstvo kako Novog Vala, tako i naše škole, učenika, roditelja i naravno naših nastavnika. Jedno od pitanja s kojim se susreću članovi organizacije Novi Val jeste razlog njihovog djelovanja, odnosno direktni i indirektni interesi. A njihov odgovor svodi se na jedini smislen – filantropija, odnosno rad za opće dobro. A ja mogu reći da evo samo kroz medijsku promociju, koliko se čulo za Blagaja, ne znam, svi mogući mediji, ne samo bosansko-hercegovački, iz okruženja, sa područja Europe, svijeta cijelog, filmske ekipe koje su dolazile, snimale priče i radile, do ne znam naših programa koje radimo kroz Eko centar, svi ti ljudi trebaju doći u Blagaj, svi ti ljudi trebaju ostaviti neki novac, svi ti ljudi moraju nešto jesti, pit. Da Novi Val je u nekako u tom pravcu, da gledamo da koliko neki moramo implementirati neke projekte ili aktivnosti, s druge strane uvijek gledamo šta tu lokalna zajednica ima, pogotovo socijalno-ekonomski razvoj, ako mogu reći nekih dijelova kao što su ruralni na ovom području, sigurno su imali direktni ili indirektni interes. To je i razlog zbog kojeg Mreža za izgradnju mira kroz projekt Snaga lokalnog podržava priče kao što je Novi Val, jer priroda je ono najvrijednije što je čovjeku pruženo, a to smo mogli dodatno shvatiti posljednjih nekoliko godina. Ekologija je danas nama vrlo bitna. Mi moramo početi voditi računa o našim rijekama. Ove godine smo uvidjeli šta se dešava s rijekama, kako nam izvori presušuju, kakve su nam rijeke. Primjer rijeke Po u Italiji, neću dalje da govorim. Samo treba provjeriti koliko je smanjena proizvodnja hrane, a bez hrane nama danas nema života. Moramo naše šume čuvati, moramo vodotoke, pogotovo planinske rijeke. Ove bisere gdje smo mi danas ovdje, nismo bez veze danas ovdje došli, koliko je bitno u cijeloj toj priči. Moramo čuvati naše gradove, urbane dijelove, brinuti se o otpadu, raditi selekciju. Kroz prošlost, ali i sadašnjost, možemo vidjeti kako ne gledaju svi blagonaklono ka prirodi, a još manje filantropski. To je primjer sela Đajići u općini Konjic. Naime, kako tvrde mještani, prije 50 godina trebali su napustiti svoje domove, a njihove kuće bi potopili i na toj lokaciji akumulirala bi se voda te izgradila hidroelektrana. S tim planovima nisu se mogli pomiriti, znali su kako moraju preuzeti stvari u svoje ruke i sačuvati selo. Jedan od pokretača zaštite Neretve i lokalne zajednice, Kasim Đajić, sada sa kćerkom gleda rijeku dok slobodno teče. Poslije sam ja saznao da se ta hidroelektrana zove Konjic, sa nekom visinom 96 metara. Kao što vidite, mi se sada nalazimo u selu Đajići, nemamo, te vode imamo, hvala Bogu, Neretvu koja je sačuvana, ali smo uradili neke druge stvari. Vrijeme je poslije rata iskorišteno da se ne desi ta hidroelektrana. Radili smo na emociji ljudi koji znači negdje nešto. Fotografije iz kanjona uspjeli smo ih pokazati bankarima, pokazati, drugim ljudima koji prave odluke. Išli smo u glavu gdje se donose odluke da ih odmaknemo, da ih zamislimo, da se jednostavno nešto drugo desi. I dogodilo se. Ova lokacija umjesto za proizvodnju električne energije ipak služi u druge, ljepše svrhe, uživanje na brzacima i bukovima ljepotice Neretve. Tako danas mještani sela Đajići mogu biti primjer snage lokalne inicijative. Ova grupacija sa sela, sa lokalnog, mora emociju uključiti nekako,
sa dijasporom se uključiti, da napravi vezu, da napravi jednu novu snagu koja sasvim može parirati nekoj globalnoj. Sada se vraćamo u neki period sada gdje nema u prostornom planu federacije više hidroelektrane Konjic, ali smo u međuvremenu poradili dosta, već 20 godina radimo turizam. Uspješno, znači, rafting na rijeci Neretvi je sasvim se dobro primio. Imamo još tu dosta oni posložiti stvari, urediti stvari, ali se desilo nešto gdje lokalna zajednica i seljani imaju svoju korist. A ta korist ogleda se u filantropiji kojoj trebamo težiti, baš kao što to radi organizacija Novi Val, kao i mještani Džajića. Upravo su primjeri s Neretve i Bune pokazatelj koliko jedna lokalna zajednica može učiniti kada se udruži.